Dakle, Hrvatska demokratska zajednica izlazi samostalno na izbore, dakle i u suradnji sa svojim dosadašnjim koalicijskim partnerima. Ta koalicija će biti točkasta sukladno onome gdje procjenimo da je najbolje. Hrvatska demokratska zajednica je i do sada, dakle, praktički izlazila samostalno, time polučila najbolje, najkvalitetnije rezultate. Vidimo da imamo najveće povjerenje hrvatskih građana, vidimo da imamo odgovornost koja nam je dana i to je ono što nam je bitno. Postići sa najkvalitetnijim ljudima najbolji rezultat koji će donijeti političku stabilnost i nastaviti, dakle, rast svega onoga što je potrebno vezano i za kvalitetu života, vezano i za gospodarstvo, ekonomiju, sigurnost i stabilnost. Nakon pobjede Hrvatske demokratske zajednice na izborima složit ćemo buduću vladu s onim partnerima za koje budemo smatrali da su nam najbitniji i, dakle, ostajemo uz partnere koji su ovih 8 godina bili sa nama.